Čestitam dan državnosti i cjelokupnom hrvatskom narodu, svim hrvatskim građanima. Današnji dan je ostvarenje zapravo zalaganja, usudio bih se reći, višestoljetnog cjelokupnog hrvatskog naroda, koje je kulminiralo naravno s Domovinskim ratom, na čelu procesa kojeg je bio, što se tiče svih nas, Hrvatske, prvi hrvatski predsjednik, hrvatski branitelji, ali i cjelokupni hrvatski narod, svi građani koji su htjeli, sanjali slobodnu, nezavisnu i demokratsku Republiku Hrvatsku koju danas živimo i stoga slavimo ovaj dan. I hvala Bogu da je tome tako. Evo, ovdje upravo možda na memorijalnom groblju u Vukovaru, jedno od onih mjesta koje je baš simbol toga procesa i ima tu jednu dubinu, jednu dimenziju koja i onome ko možda luta, ko možda nije svjestan težine tog ostvarenja dolaskom vamo i boravkom na ovakvom mjestu, vrlo brzo mu postaje jasno koliko je to bilo zahtjevno, koliko je to bilo izazovno, teško, koliko žrtava je bilo nužno, ali i koliko je veliko to postignuće da ipak hrvatski narod, kao mali narod, ima danas u ovom globalnom svijetu svoju državu u svojim granicama, sa svojim sustavom, demokratskim sustavom, sa svojim institucijama i da ne moramo pitati nikoga ništa kako ćemo odrediti i kako ćemo usmjeriti tu državu.